Zahvaljujem potpredsjedniče. Pa evo, na samom početku pokušat ću biti kratak budući da ovaj prijedlog izmjena i dopuna u biti ne mijenja puno u samome zakonu nego se samo zapravo proširuje dodatno njegova primjena u pojedinim stavkama. Međutim, želio bih još jednom naglasiti ovdje u ovom Visokom domu nekoliko stvari, a to je kao prvo da ovakva zakonska rješenja o kojima danas govorimo idu na ruku upravo onima koji se prometom drvom i proizvodima od drva bave na legalan način i naravno svima onima koji su na ovaj ili onaj način dio samog tog procesa. Ponovno ću naglasiti da će nam i dalje ostati problem nezakonite sječe i prometa drvom naravno koji nastaje kao rezultat te nezakonite sječe. Osobiti naglasak tu bih stavio na privatne šume i to osobito na one koje se nalaze na slabije naseljenim područjima Lijepe naše gdje je samim time i kontrola puno teža i sam uvid je puno manji. Prema podacima i nekakvim procjenama iz prethodnih godina godišnje se do 800.000 nekakvih kubnih metara posječe u privatnim šumama od čega se evidentira, znači sukladno zakonu, maksimalno 200.000 kubnih metara. Ponovo ću ponoviti, danas sam to ovdje već govorio, šumsko bogatstvo kojim raspolažemo iznimno je vrijedan resurs i upravo zbog toga naš narod je posebno ponosan na njega, ali na njega zato i osjetljiv. I upravo zato je i ovo područje šumarstva, gospodarenja šumom, gospodarenja drvom je vrlo često i plodno tlo rastućem populizmu. Ono što je po meni vrlo bitno jest kontrola, a osobito kontrola izvoza. Da nam se ne događa da na papiru izvozimo stolice, namještaj ili neki drugi finalni proizvod, a da je u naravi riječ o piljenoj građi bez dodane vrijednosti. O ovome i često govorim u ovom Visokom domu i problematika nezakonite sječe osobito u privatnim šumama te izvoza piljene građe, a ne finalnog proizvoda, početak su i kraj ovoga lanca i zapravo iz kojega proizlazi većina problema u ovom našem sektoru. A ne mogu i ne izdržati pa na kraju isto spomenuti po pitanju Hrvatskih šuma nekoliko činjenica koje u ovoj smo raspravi čuli. Ja ću ponoviti, Hrvatske šume ne izvoze drvo na tržište izvan RH, znači svo drvo, svi drvni proizvodi, sortiment završava kod domaćih proizvođača. Jednako tako raspoložive količine sirovine puno su manje od ponude i od trenutnih trendova na području drvne industrije odnosno na tržištu i naravno na kraju pismom razumijevanja koje je potpisano između Hrvatskih šuma i Udruženja drvno-prerađivačke industrije pri HGK zapravo su definirane i određuje se transparentna raspodjela sirovine prema kupcima, prema dogovorenim unaprijed kriterijima koji naravno što smo čuli u ovoj raspravi prvenstveno favoriziraju one kod kojih je stupanj finalizacije vrlo visok. Hvala lijepo.